Posljednji veliki projekt u većini općina bio je advent. Svojevrsna je to točka na i za kraj 2023. Zahtjevne godine za načelnike, kažu, pune izazova. Sve što općine provode ide svojim tokom. Od besplatnih udžbenika za djecu, dar za novorođenče, sufinanciranje vrtićama, to sve ide svojim tokom. Komunalne stvari, pješačke, staze, vodovodi, ceste i slično, i to ide sve svojim tokom. Dakle, ono sve što treba se raditi, idemo. Jedne EU projekte završavamo, nove započinjemo. To je sve uhodan posao i ja sam ponosan na sve zaposlene u općini Nova Kapela, jer ne radim sve to ja. Prije svega naši zaposleni to odrađuju. Ja im se ovim putem zahvaljujem. A bez njih, ističe, provedba svih ideja ne bi bila moguća. Uspješnom su je ocijenili i u općini Bukovlje. Što se tiče 2023. godine, ne mogu reći da je bila neuspješna, bila je dobra, ali evo nadam se da će iduća godina biti još bolje. I za općine Garčin također je uspješna godina. Načelnik pojašnjava, zadovoljni s ovom godinom unatoč nepredviđenim situacijama. Posebno ova elementarna nepogoda koja nas je vratila unazad, 100.000 eura je negdje otprilike bilo šteta na gospodarskim objektima u vlasništvu općine Garčin, tako da baš nije bilo jednostavno. Pomogli smo i ljudima, onima kojima je bilo najkritičnije, da saniraju svoje gospodarske objekte, posebno kuće, i da mogu živjeti. Uz ostale planirane projekte. Ono što nas raduje, veseli, da smo od Vlade Republike Hrvatske dobili jedan dio sredstava za dječji vrtić i mislim da će djeca od nove godine u Garčinu imati besplatan vrtić na zadovoljstvo svih roditelja i nas kao osnivača dječjeg vrtića, da će na taj način pomoći svim roditeljima, a naravno i djeca da će nastaviti sa tim standardom koji su imali, da ga imaju i dalje. Kažem, nije bilo jednostavno, ali evo, odlukom Vlade dobili smo ta sredstva. I za općine Sikirevci velike su investicije. Napravili smo puno ovih manjih poslova, ali imamo stvarno dvije velike investicije, nisu još gotove, ali pri kraju su vrtić i ta kušaonica domaćih proizvoda. To je najskuplje dvije investicije. Mislim, to je čak i u povijesti općine Sikirevci dvije najskuplje investicije, gdje ćemo kroz ovu kušaonicu domaćih proizvoda znači promijeniti cijelu jednu bit općine, gdje ćemo se više možda uspjeti bazirati na turizam, u sve ove ostale naše poslove, a vrtić, naravno, to nam je potrebno, nismo ga nikad imali, tako da su te stvarno dvije velike prekretnice na području općine Sikirevci. Projekti su to koji će biti realizirani u idućoj godini.